Vepar, TV. Večera su s vama Djedo Kancer i Dominik Vepar. Dobra večer ljudi, dobrodošli u jedan intervju sa igračima sa Sarme. Danas smo u društvu sa Mićo Fohade, drago mi je. i ovu večer predivnu će nam on podijeliti informacije kakav je osjećaj biti Sarma Craft igrač. Kakve su vaše, gospodine Mićo, emocije prema Sarmi? Što vi osjećate? Ja osjećam tugu i žalost prema Sarmicraftu. Opišite nam, gospodine Mićo, kako vi to, zašto, kako vi to osjećate? Zato kad ljudi igraju po tjedan, dva i onda odu svi sa servera, da ja sam moram igrat. A znamo kako je to, pa to su vam većinom ova djeca, nego recite vi nama što vi mislite o ovom famoznom, u zagrade vrlo, o famoznom stafu rećemo, recite nam. Pa poneki modvi su vam onako malo gluplji, a poneki su normalni, ja. Tako kako bi se kratko rekli, da ne moram u detalje. Recite nam po vašem mišljenju ko bi bio najidealniji mod. Pa normalno ja, a poslije mene bi stavili Dedus. Hvala vam puno, iako ja zaslužujem prvo mjesto, ali dobro, idemo dalje. Recite nam, gospodine Mićo, kada ste vi počeli igrati Sarmu? Na 1.6.4 verziji, dok je bio onaj spawn, onaj krug, i onda nisam znao ni trsku naprijed. Ma pametni ste vi, nije to sramota. I recite nam, gospodine Mićo, kako vi osjećate, kako da kažem, vaši osjećaj, kako su oni ispunjeni prema Sarmicraftu, recite nam. Pa moji osjećaji su jako dobro ispunjeni. I to je vaš jebeni odgovor, ja ne mogu vjerovati. Uglavnom, dragi gledatelji, nadam se da je ovo bio jedan veoma i vrlo krasan intervju. Nadam se da ćete i iduću večer provesti sa nama u društvu novog, zasad nepoznatog gosta, a do tada doviđenja. A sada izvanredne vijesti. Današnja prva vijest nam je kako je kaktus pao nespretno u vodu. Današnja druga vijest nam je kako je Dedo pokušao izvršiti samoubojstvo, ali nažalost nije uspio. Današnja zadnja najtragičnija vijest je kako su plodovi kakaa na drvetu misteriozno nestali. Nitko ne zna kako su ovako misteriozno uspjeli nestati. U ovim vijestima bili ste sa Dedom Cancerom, Dominikom Veprom i gostom Mićom. Nadam se da ste uživali i posjetite nas sljedeći puta. Goodbye!